ovdje što su nam priredili jednu zabavu. Mi smo svakog puta sve više iznenađeni. Ovo je prvi put da ih, ja mislim, ima u tolikom broju. Pre svega, hvala Raiffeisen banci koja se pridružila ove godine sa nama za ove paketiće ovdje. Nadam se da će biti i narednih godina tu sa nama. Hvala svima.